koju u cijelosti prihvaća. Je se još netko javlja za riječ? Nitko. Sad napišite, ako se nitko ne javlja za riječ, sudac objavljuje da je rasprava završena, te donosi, a potom javno objavljuje u ime Republike Hrvatske, pa molim vas da svi napisite sljedeću dok vas ne pozove. Kojom je okrivljenika Vladimira Horvatića oslobodio od kaznenog djela iz članka 139 stav 3 kaznenog zakona. Naime, Vladimir Horvatić se optužnicom tereti za najteži oblik kaznenog djela prijetnje i to onog iz članka 138 stav 3 kaznenog zakona. Taj teški oblik kaznenog djela prijetnje ostao je i nakon izmjene optužnice, jer izmjenom je samo otklonjeno da je kazneno djelo učinjeno u mržnji zbog toga što je oštećenik srpske nacionalnosti, ali je ostao onaj drugi kvalificirani oblik, a to je da je kazneno djelo počinjeno prema odgovornoj osobi u vezi s njezinim položajem. Naime, prema ovom zakonskom opisu slijedi da je gospodin Stanimirović odgovorna osoba kao predsjednik Srpske demokratske stranke u Hrvatskoj. Dakle, ta je kvalifikacija ostala. Prema tome, gospodin Horvatić se i nadalje tereti za onaj najteži oblik kaznenog djela prijetnje, a to je onaj iz 39 stav 3 za koje se može izreći kazne zatvora do 3 godine. Međutim, ovaj sud smatra i prihvatio je stajalište obrane da u ovome tekstu nema prijetnje smrću, a zakonski opis kaže da je gospodin Horvatić ozbiljno prijetio da će usmrtiti gospodina Stanimirovića. Međutim, analizom ovoga teksta i njegovim gramatičkim i pravopisnom izričaju nema nigdje tako neke ozbiljne prijetnje smrću. Ima jedino, ja ću čitati odlomak, ali doći ti meni u bolnicu u Vukovarsku danas, da ti se krvi napijem iz 3 prsta, spodobo četnička. Ovo nije prijetnja, nego 2 presuda. Dakle, i sam Vladimir Horvatić kaže, ovo nije prijetnja, nego presuda, a sud smatra da se u stvari radi o jednoj ideološkoj presudi i to pozdravu sa 3 prsta, koji je u ne tako davnoj prošlosti slavio razaranje Vukovara, grada Vukovara i progon njegovih stanovnika. Percepcija je okrivljenika da je među onima koji su sa 3 prsta slavili razaranje grada Vukovara i plać njegovih stanovnika bio i gospodin Stanimirović. Ako nije, ako gospodin Stanimirović nije bio, onda je to kleveta, a za klevetu se goni po privatnoj tužbi. Ako gospodin Stanimirović nije bio, nije podizao 3 prsta, ako gospodin Stanimirović nije slavio razaranje grada Vukovara i odlazak njegovih stanovnika, onda bi to mogla biti i uvreda. Sve to što ste napisali mogla bi biti i uvreda za gospodina Stanimirovića, ali onda mu ima dvije mogućnosti da se obrani od takve vaše percepcije. Možda vaša percepcija nije točna, jel? Ako je točna, ni onda nemate mislim, kako da kažem, moralno pravo da na takav način vrijeđate nekoga i tako dalje. Postoje zemaljski i nebeski sudovi, pa će to sve poravnati. Ali vi ste doktor i
ovakva komunikacija, znate, ne priliči nikom. Međutim, to je osobni stvar svakog pojedinca, pa u to neću ulaziti. Ali, ako ta percepcija vaša je pogrešna, gospodin Stanimirović ima dva pravna oružja protiv vas, ali privatnom tužbom, ne po službenom progonu. Po stajalištu suda ovdje nisu ostvarena bića kvalificiranog teškog oblika kaznenog djela prijetnje. Čak i kad bi bila obična prijetnja, a obična kaže ovako, prijetnja kaže ovako, tko drugome prijeti kakvim zlom, dakle ne radi se o smrtnoj, nego o kakvom zlu. Pa sad, ako bi neko ispijanje krvi iz 3 prsta podmislio pod ovim kakvim zlom, i onda i to se goni po privatnoj tužbi, a ne po službenoj dužnosti. Dobro, dobit ćete presudu, svako ima pravo žalbe na nju. Svako ima pravo žalbe u roku od 15 dana kad presudu dobije, pa eto, možete iz svih oružja dobit ćete zapisnike. Pa zapisnik. Da. Vi, gospodin, zapisnik. Da. Hvala vam lijepa, doviđenja. Svjetlana, sačekajte tamo. Da, možemo sačekati. Oslobođen. Pa nisi ni bio kriv. Pa čega? Kriv nisam bio, sad sam oslobođen. Pa od čega? Ne mogu ja tako oslobođena nije ni kriv. Sad ćemo ti sve, nisi ni bio. Sad ćemo se. Rekao sam neko si kriv. Samo Hrvatsko da smo ostave, ajde. No da je rekao ovo Hrvatsko da je.